Gospodin Sarač, ovo je samo jedan od vaših projekata u javnoj ustavi RERA. Kako, na koji način potpomoći i osposobiti i obrazovati mlade ljude da pišu programe koji će biti sufinancirani iz Evropskih fondova? Tako je, dakle, ovo je, ja rekao da je i završetak jednog projekta i poduzetništva, gdje smo kroz taj projekt nabavili hardvere, dakle ovu telekomunikacijsku hardversku opremu računala koja ćemo koristiti za uspostavu ovog regionalnog centra za pripremu provedbu EU projekata, ali i edukacije o poduzetništvu. Dakle, nije slučajno to ovdje na sveučilištu. Mi smatramo da svaki projekt u konačnici, svaka poslovna aktivnost u konačnici mora završiti sa znanstvenim pristupom, sa znanjem onih ljudi koji se cijeli život školuju za nešto. Dakle, ovdje je mogućnost prenijeti ta specifična znanja na sve one buduće korisnike koji žele aplicirati neka sredstva za EU fondove, ali i za one koji se žele baviti privatnim poduzetništvom. Forte ovih aktivnosti će biti i na pripremi projekata za provedbu i prijavu EU natječaja, za izradu cost benefit analiza, feasibility studija, izradu strateških planova, e-poslovanje, dakle savjetovanje o e-poslovanju. Dakle, mi smo iz ovoga projekta proveli i trening za trenere, mi to zovemo trening za trenere, dakle ljude koji smo osposobili sa dodatnom razinom znanja, specifičnih znanja, koji mogu to znanje prenijeti na poduzetnike. Imali smo ujedno i višednevnih radionica kroz koje je prošla cijeli niz poduzetnika, trodnevne radionice sa po 30 polaznika. Dakle, ovo je vidljivi dio projekta koji smo mi provodili i naravno da ćemo naša znanja specifična koja imamo, ljudi sa sveučilišta koja imaju specifična znanja iz nekih drugih područjima, kad napravimo tu sinergiju, onda smo zaista jedno moćno oruđe u rukama Splitsko-dalmatinske županije kako bi mogli postaviti zadanje ciljeve i usmjeravati prijavu projekata na ona područja i sfere koje su nam bitne. Trenka, čestitamo ti tebi na ovoj diplomi. Što ono osobno znači za tebe? Hoćeš li sad krenuti putem nekih projekata koji će biti financirani iz strane Europske unije? Pa ja se nadam da po tom pitanju, ali diploma, znači EU škola kao takva nam je omogućila detaljan uvid, znači, u projekte natječaja Europske unije, kako provesti projekt, kako razmišljati pri provedbi projekta, kako osmisliti zapravo cijeli projekt, koji su poteškoće i one pozitivne i negativne strane pri tome. Dakle, ovo je tvoja nekako profesionalna djelatnost, hoćeš se u budućnosti baviti sa projektima, dakle, za mlade ljude, odnosno na jedan način oživljavanje obrtništva i gospodarstva na području Dalmacije. Da, ja se nadam, pogotovo u ruralnim krajevima lijepe naše, Dalmatinskoj Zagori, tako. Da, što bi mogla sugerirati kolegicama, kolegama, mladim ljudima? Pa samo da budu hrabri, to je to. Hrabri i uporni. A rezultati će doći. Strpljivi i rezultati stižu sami od sebe. Želimo ti puno uspjeha. Hvala.